U jednoj od najgledanijih emisija Nedjeljom u dva, vlasnik portala Index.hr Matija Babić iznio informacije o stanju u hrvatskim medijima, odnosno o njegovom financiranju i utjecaju politike na njih, a na koje se, kako je danas kazao predsjednik HSP-a Danijel Srb, mora reagirati. Ono što je juče izneseno je zapravo nešto prestrašno i apsolutno zaslužuje s jedne strane politički komentar, a s druge strane intervenciju. Smatram da nadležna državna tijela moraju provjeriti iznesene navode. Ako se pokaže točnima, onda se mora i odgovarati i politički, s jedne strane, ali s druge strane kazneno. No ako se pokaže da se radilo o neistinama, i za njih se mora odgovarati, zaključio je Srb. Osvrnuo se Srbi na problem hrvatskih mljekara koji već 13 dana su na ulici, a moguće rješenje se ne vidi. Upravo stoga pozvao je Skupštinu Osječko-baranjske županije da od vlade traži rješavanje cjelovitog sustava davanja u poljoprivredi i sustava poticaja koji moraju biti element razvoja, a ne element kojim se, pa i političkoj podobnosti, nekim proizvođačima osigurava potpora. Na novinarsko pitanje da komentira najavu predsjednika glavnog stana HSP-a, gradonačelnika Slavonskog Broda Mirka Duspare, da će protiv njega podići privatnu tužbu, te kazao da će tražiti ocjenu zakonitosti održanog sabora HSP-a, Srb je kazao kako mu je žao što Duspara nema pametnijeg posla.